Puno posla imali su i na splitskom području. Olujni vjetar rušio je stabla. Pretpostavljam da detaljnije informacije ima naš Branko. Sada sve izgleda tako lijepo, mirno i staloženo. Branko, dobro jutro. Dobro jutro, lijep pozdrav iz Splita. Razmjerno mirno jutro, puše jak jugoistočni vjetar, no sinoć, odnosno jučer, nije bilo tako. Grmljavinsko nevrijeme pogodilo je šire područje Splita i Dalmatinsku zagoru, dakako. Kažimo i to da su poplavile rive u Kaštučaku, pa su vatrogasci tamo imali pune ruke posla. Dodajmo tome podatak kako je jaka tuča pogodila Drniško područje, uništeni su brojni vinogradi i povrtnjaci i znamo nakon svega toga skupa u Dalmatinskoj zagori jako zahladnjelo, no kad je Split u pitanju temperatura zraka razmjerno ugodna, a temperatura mora posebno 25 je stupnjeva, dobro vrijeme za nastavak sezone, obećava nastavak, dakle, pristajanja brojnih kruzera u splitsku gradsku luku. Kažu u ovoj godini prema podacima Lučke uprave čak 100.000 gostiju iskrcalo se iz kruzera u obilazak Splita i okolice, lijepi podaci. No kad govorimo o turizmu, kažemo kako je jučer Trogir proglašen ovogodišnjim šampionom turizma. Riječ je o priznanju koje određuje turistička patrola Večernjega lista. To priznanje predano je, odnosno uručeno, u nazočnosti ministra turizma Darka Lorencina, koji se ipak nada kako će ova sezona biti dobra unatoč srpanjskom podbačaju. Za nastavak ovog našeg javljanja iz Splita, vijest od jučer, dakle, pristigle su ponude u splitsku gradsku upravu vezane uz projekt Splitske turističke palače koja se nalazi upravo iza mojih leđa. Riječ je o objektu koji je već godinama ruglo grada. Na otprilike 800 četvornih metara izgradit će se novi objekt. Riječ je o investiciji vrijednoj 1 milijun eura. Zanimljivo je kako je riječ o projektu koji se povezuje sa investitorom po principu plodouživanja. Dakle, investitor će izgraditi objekt, koristiti ga idućih 30 godina uz mjesečni najam od minimalno 12.500 eura. Dakle, možda i mi dočekamo jedno uključenje ispred nove turističke palače u Splitu. A što se tiče našeg idućeg javljanja, za otprilike sat vremena idemo u jedan splitski dječji vrtić. Lijep pozdrav!